Hrvatski nogometni klub Cibalija pripreme za nadolazeću sezonu započeo je 5. srpnja uz prozivku na koju se odazvalo 25 što novih što starih igrača uz tri vratara. Nova pojačanja vinkovačkog kluba su Domagoj Pušić, Zvonimir Filipović te vratari Roko Runja i Filip Kovačević, koje HNK Cibalija planira zadržati naredne dvije godine. Također se mora naglasiti i ostanak Nevena Laštare, jednog od trenutno najiskusnijih igrača vinkovačkog kluba. Nakon 10 dana priprema, Cibalija je odigrala prvu pripremnu utakmicu drugoligašem BSK-om, u kojoj je vinkovački klub upisao poraz od 2-0. Prvi pogodak BSK postigao je u 39. minuti, a svoje vodstvo povećao pola sata kasnije u 69. minuti za konačnih 2-0. Prvi pogodak BSK je postigao u 39. minuti, a svoje vodstvo povećao pola sata kasnije u 69. minuti za konačnih 2-0. Bitna stavka ove prve pripremne utakmice je da su svi mladi igrači dobili priliku zaigrati i dokazati se upravi vinkovačkog kluba. Talentirani jahač Tomislav Košutić, član vinkovačkog konjičkog kluba Satir, u Osijeku je predstavljao svoj klub i grad Vinkovce. Tomislav se natjecao s dva konja, Jorkom i mladom kobilom Patriom, koja je kao i Tomislav prvi put nastupila na ovakvom natjecanju. Na otvorenoj utakmici klase A Tomislav je ostvario 4. i 5. mjesto s oba konja. Dresurno jahanje sljedećeg dana u disciplini freestyle uz aktivnu glazbu za Tomislava je također bilo uspješno, a zauzeo je 2. i 4. mjesto. Predsjednik konjičkog kluba Ante Lovrić nada se da će uz pomoć županije i grada njegovi sportaši i u budućnosti imati priliku dokazati se na velikim natjecanjima, jer radi se o skupom sportu s velikim ulaganjima.